Za medicinsku skrb koju joj pruža ova iskaznica, Marica je dosad izdvajala 9 eura na mjesec. Od svibnja dopunsko zdravstveno osiguranje plaća će 12 eura. Poskupljenje smatra udarom vladajućih na njezin skromni budžet. Ništa se ne mora. Nek oni skinu sebi plaće pa onda nek dadu nama. Tako je, sirotinji. Više cijene police koja pokriva dodatne troškove liječenja i lijekova plaćat će oko 1,5 milijuna osiguranika Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Plan države je tako prikupiti dodatnih 40 milijuna eura jer dug zdravstvenog sustava dosegao je 330 milijuna. Resorni ministar poziva na solidarnost. Da bi dalje onih 900 tisuća naših građana, to su dakle učenici, to su studenti, to su umirovljenici sa malim mirovinama, to su darovatelji organa, to su ljudi koji daruju zapravo krv, da ostavimo mogućnost da i dalje oni svi skupa dobivaju kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. I dok ministar Nakić uvjerava da će se štedjeti i na troškovima bolnica, udruga pacijenata tvrdi da cijenu lošeg upravljanja zdravstvenim sustavom opet plaćaju građani. Poruka države je, kažu, obeshrabrujuća. Ko ima, neka kupi na polici, neka se liječi, ko nema, neka čeka kući i neka trpi. Samo je pitanje da li ljudi koji vode sustav vode taj sustav u maniri dobrog gospodara. Ujednačenu cijenu police dopunskog od 9 eura za sve osiguranike prije 2,5 godine uveo je tadašnji ministar zdravlja Siniša Varga. Dotad se, ovisno o platežnoj moći, plaćalo između 7 i 17 eura. Ne držimo da postoji ikakav razlog za povećavanje cijene dopunskog, ali postoji potreba da se provedu reforme, potreba da se racionalizira sustav zdravstva, međutim tu ministar Nakić ne pokazuje znanje. Hoće li poskupljenje državnog osiguravatelja slijediti i privatni, preko kojih se polica također može plaćati, još se ne zna. Za sad, građani se teško mire s tim da je prvo preko njihovih leđa vlada krenula krpati rupe u zdravstvu, sustavu koji godišnje troši 3 milijarde eura. Ivan Vrdoljak, Al Jazeera, Zagreb.